poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora gospodine Sanader, poštovane kolegice, kolege, poštovani hrvatski narode, nisu Covid putovnice neka utopijska sigurnost, došla je jesen, sezona gripa, sezona virusa, sezona plućnih oboljenja, znamo da je i Covid virus sezonalan, počeo je vrlo veliki rast u Njemačkoj, jučer najveći broj zaraženih u posljednjih 5 mjeseci, kao i u Austriji te veliki rast u Italiji i mi imamo rast zaraženih iako smo već nekoliko puta govorili, čak smo čuli vladajuće da se neće više brojati samo zaraženi odnosno zaraženi nego samo oni koji su hospitalizirani, ne znam gdje se dogodio neki break pa nek malo i o tom se posavjetuju između sebe. Njemačka, Austrija, Italija sve imaju veliki obuhvat cijepljenja i intenzivno korištenje Covid propusnica, pa opet rezultat ogromni rast zaraženih. Ovdje smo čuli od vladajućih ono što tvrde sva istraživanja, da i cijepljeni prenose Covid, ne baš u postotku koji ide u prilog tolikoj sigurnosti u neširenju virusa. Zato imamo situaciju gdje cijepljeno medicinsko osoblje uredno prenosi viruse pacijentima, a testira se necijepljene, što nema nikakve logike, osim agende koja sve gura jednosmjernom ulicom. Nije etično Covid putovnicama ograničavati kretanje, pravo na rad, pravo građana Republike Hrvatske na slobodu, na život. Jučer su objavljeni podaci iz Velike Britanije koji jasno govore ono što smo toliko puta već pročitali u stručnim časopisima, prirodni imunitet štiti bolje od cjepiva. Čitali smo o tome evo i u mainstream medijima u Hrvatskoj za divno čudo. Ljudi koji su preboljeli Covid, a velikih je postotak u našem društvu, su u stvari marginalizirani, iako i oni sami su puno sigurniji po ostale, čak i od onih koji su dva puta cijepljeni. Nedopustivo je studente i radnike ucjenjivati cjepivom. U Rijeci, na primjer, studente i po nekim zagrebačkim fakultetima se difamira na način da ih se stavlja one koji su cijepljeni na jednu stranu predavaonica, oni koji nisu na drugu. Pa to je, ljudi moji, nedopustivo. Pa gdje mi živimo? Pa kakav je to oblik demokracije? Što se događa? Dakle, u mnogim školama imamo velike teškoće. Ravnatelji i razrednici u strahu, a znamo da su u strahu velike oči, šalju cijele razrede u samoizolaciju, kvaliteta nastave, neću reći da je u katastrofalnom stanju, nego ne postoji, ne postoji. Evo vam iz zagrebačke škole situacija. Cijeli razred je poslan u samoizolaciju jer, pazite, jedno dijete je napravilo test iz ljekarne koji je bio pozitivan i sada cijeli razred tri dana nije na nastavi jer čeka da stignu rezultati ponovljenog PCR testa kako bi se onda utvrdilo ko u stvari ide u izolaciju. Pa to je nevjerojatno. Dakle, molim vladajuće da ne podlegnu zastrašiteljima. Jednostavno, sigurnosti nema u ovome svijetu. Ma gdje god mi bili, nema sigurnosti. Ja bih ovdje rekao jedino u Bogu, je li, ali dopuštam da drugi vide sigurnost negdje drugdje. Dakle, rizične skupine, stari, bolesni, pretili, oni s dijabetesom, znaju da ih cjepivo više štiti od najtežih posljedica i smrti. Mene osobno boli što nitko ne želi preuzeti odgovornost, niti država, niti proizvođači za sve nuspojave od posljedice cijepljanja, nije ih malo. I boli me što nas zastrašitelji guraju neke valjda nove lockdowne, a oni u stvari ne donose ništa osim psihičkih oboljenja, uništavaju fizičko zdravlje nacije, uništavaju rekreaciju, sport i uništavaju cijelo gospodarstvo. Država je napravila što je trebala, osigurala je cijepljenje svima koji se žele cijepiti. Sada treba pustiti građane da i dalje budemo odgovorni kakvi jesmo. Mi se brinemo o svom životu i brinemo se za svoje zdravlje. Brinemo se, pazimo na svoje ponašanje. S Covidom ćemo morati živjeti. Izgleda još dugo, dugo vremena i zato je nedopustivo sada uništavati život radi toga što nas ovaj teret Covida čeka još dugo, dugo da ga nosimo. I znate što? Ne želim Hrvatsku u kojoj će se širiti netrpeljivost u bilo kojoj dimenziji. I cijepljeni i necijepljeni su građani ove zemlje. Kolegice i kolege, ajmo mi pustiti od ovuda primjer i poslati poruku da ovoj državi vrijedi baš svaki čovjek jednako, bio on pravoslavac, musliman, protestant, katolik, židov, pripadnik bilo koje druge vjere, agnostik ili ateist. Pa čak ako je on i necijepljen, jednako bi trebao vrijediti ovoj državi. Hvala. Prvi je na redu kolega Bulj, izvolite. Hvala lijepo. Predsjedniče, povrijedili ste članak 238 stavak 5 gdje omalovažavate saborske
masku, do jedan zastupnik skine masku i bez maske su u ovoj sabornici i van sabornice. Hvala kolega Bulj. Tako da se to kaže tzv. Licemjerje. Ja je ne bi osobno stavio, nego ne mogu. Hvala kolega Bulj, hvala vam lijepa. Ne znam što ste mi uopće željeli kazati. Red je, a danas i brojke su takve koje pokazuju da zaista treba držati masku. Nije moja izmišljotina, nego je prva odluka predsjedništva, a drugo i savjeti onih koji se time bave da u ovakvim prostorima gdje svi nisu cijepljeni ili nisu preboljeli, treba imati masku. Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Čim se ugase kamere, odmah niko reaguje. Pa ja ne mogu, nisam nadležan kad se ugase kamere, ne mogu ja trčati za vama i stavljati na maske. Ajde, nećemo se sad prepirati. Izvolite, kolegice Vidović Krišto. Povreda Poslovnika, članak 33, a vezano uz način vođenja ove sjednice. Vi ste objedinili prve tri točke, što je u redu. Prihvatili ste to da će klubovi govoriti 5 minuta dulje, što je u redu. Ali nije u redu da ste uskratili mogućnost repliciranja po trima točkama, jer imamo tri različita izlaganja i moramo imati jednakopravnu mogućnost postaviti izlagateljima, odnosno u ime predlagatelja, određena pitanja za tri različita zakonska prijedloga. Svaki puta je isto, dakle kada je podijeljeno izlaganje na više predlagatelja, zastupnik, odnosno zastupnica, može samo jednom replicirati. To su pravila koja postoje, koja nisu od danas, nego su takva bila uvijek. I ali takva pravila će biti su i da su u ime predlagatelja, da ajde, u ime kluba govori Vidović 10 minuta. Kolegice Krišto, dobivate opomenu zato što dajte upadate opomenu, u riječ. Dopustite bez da vam kažem. Sada dobivate i drugu opomenu, molim vas, sjednite. Vi se ne možete raspravljati na način na koji sada to radite. Izvolite sjesti, imate dvije opomene. Izvolite, kolegice Selak Raspudić, povreda Poslovnika. Članak 238. Vidim da dijelite šakom i kapom opomene, pa pretpostavljam da ćete i meni pokloniti jednu, ali doista mislim da ne može kolegica Vidović Krišto dobiti opomenu za pitanje koje je postavila, koje je opravdano, budući da smo imali tri različita zakona i tri različita predlagača zakona koji su ovdje trebali svi biti otvoreni za naša pitanja. Dakle, u krajnjoj liniji barem je opravdano da to postavi kao pitanje, a ne da joj za to dajete opomenu. Kolegice Selak Raspudić, ja nisam kolegici dao opomenu nakon pitanja, nego sam joj dao opomenu nakon što je bez dopuštenja uzela sama riječ i počela govoriti. Rekao sam joj da se tako ne radi, ona je nastavila govoriti dalje. Dakle, nije dobila zbog pitanja koje je legitimno, nego zbog intervencije koja je uslijedila nakon toga. Neću vama sad dati opomenu jer niste očito uhvatili što se dogodilo, ali okej. Okay. Idemo sada sa replikama, ima ih. Što kolega Petrov? Izvolite, povreda Poslovnika. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, nije povreda Poslovnika, nego nisam znao kako drugčije mogu zatražiti riječ. Imam samo jedan prijedlog. Mislim da neću zavrijediti povredu Poslovnika. Budući da smo mi kao saborski zastupnici izašli u susret da ova rasprava bude objedinjena sa tri točke, mislim da je prijedlog koji je htjela iznijeti zastupnica Karolina Vidović Krišto opravdan i da bismo trebali dobiti mogućnost da svim trima izlagačima uputimo repliku. Kolega Petrov, to ste trebali onda reći prije. Dakle, znadete kakva je praksa. Kada je više predlagatelja, onda je i jedna replika za svakoga. Sada je gotovo. Sada je gotovo. Kada smo prihvatili ta pravila, onda smo prihvatili pravila općenito. Izišao sam u susret, 15-minutna je rasprava klubova i mislim da sad je kasno plakati za prolivenim mlijekom. Ali idući puta kada idemo u takve situacije, možemo se dogovoriti. Nemam nikakvih problema s time, ali sada se dogovorilo ovako kako je. Kolegice Vidović Krišto, izvolite. Franjo Tuđman je 16. kolovoza 93. otvorio radove na tunelu Sveti Rok, čime je simbolično započelo spajanje mediteranske i kontinentalne Hrvatske. Sjetimo se, to je bilo par mjeseci nakon akcije Maslenica, a sjeverna strana je bila pod srpskom okupacijom. Ali Tuđman je u nemogućim okolnostima pokazao da se može kad se hoće. Vi, gospodo iz današnje vlade, niste obnovili gotovo ni 1% štete od potresa u Sisačko-Moslavačkoj županiji, a kao članica EU imamo uplaćene novce na računu. Za koordinatora obnove ste odabrali potpredsjednika vlade Borisa Miloševića, koji se po Banovini šeće s negatorima srebreničkog genocida Miloradom Dodikom i izvjesnom Željkom Cvijanović. Jeste li izabrali Miloševića tako da i ono malo stanovnika raselite s Banovine? Zašto ste prijedloge oporavka i revitalizacije Banovine koje je izradio profesor Čavrak stavili u ladicu? I tko vam, gospodo, daje pravo da radite protiv hrvatskih građana koji vas plaćaju? Izvolite odgovor.
Hvala poštovani predsjedniče, poštovana saborska zastupnice. Slažem se u potpunosti s vama, sa rečenicom koju ste izrekli u segmentu, ja bih rekao, vašeg pozitivnog stava prema prvom predsjedniku RH, ali postoji i jedna razlika između tih 90-ih i današnjeg dana. Mislim da o tome je saborski zastupnik gospodin Beljak vrlo jasno rečenicom da o tim stvarima debatiraju oni koji to u potpunosti ne razumiju. Dakle, tada se nisu koristili postupci javne nabave, radovi i usluge nisu se ugovarali na takav način i proces ugovaranja i obnove je bio puno, puno brži. Mi danas, reći ću opet, sami smo si u samom početku, dakle kad velim sami, onda mislim na klubove koji su predlagali amandmane, ali i mi koji smo ih prihvaćali, stvorili određene stepenice koje ovaj zakon teško akceptira i prolazi i da bismo dinamiku obnove digli na puno veći nivo, potrebne su ove izmjene. Hvala lijepo. Povreda Poslovnika, kolegica Vidović Krišto, izvolite. Članak 238. Ovo ne samo da je vrijeđanje saborskih zastupnika, ovo je eklatantno vrijeđanje cijele hrvatske javnosti. Godinu i pol dana nakon potresa vi prodajete ovakvu demagogiju. Ovo je sramota i vi ćete zato morati polagati račune. A vi ćete ostati bez prava rasprave do kraja ove teme, s obzirom da je ovo treća opomena.